Vjerujem da se već naveliko kombinira gdje nabavi zimske gume. Za dva tjedna naši limeni ljubimci po zakonu moraju imati zimsku opremu, a to naravno znači i zimske gume. Ali kud onda s ljetnima, ako baš nemaš podrum ili tavan? Da ne postanemo kao hrčci koji samo gomilaju stvari, hoteli za gume su definitivno elegantno rješenje za sezonsko skladištenje guma. Znači, ljetne gume su na godišnjem sve do 15. travnja. Ok, ajmo iz početka. Hoteli za gume. Znači, hotel za gume je čuvanje guma, ajmo reći, izvan sezone vožnje na vozilu. Ne? Znači, guma je cijeli kotač u toku jedne sezone. Znači, jedne sezone koja se odnosi na period između zamjene ljetnih i zimskih guma. Dođete, ostavite gume, ne morate ih nositi, ajmo reći, uzmemo na peti kat. Znači, brinemo se o vašim gumama kao pravom hotelu. A, kad već postoje hoteli za kućne ljubimce, zašto ne bi imali i hotele za naše limene ljubimce? E, koliko dugo nam čuvaju gume? Onoliko koliko sami želimo, ali najduže 9 mjeseci. A cijena? 25 ili 35 kuna za same gume, ovisno o njihovoj veličini, odnosno 40 do 50 kuna za cijele kotače. Opet jasno, ovisno o veličini. To je znači po gumi, odnosno po kotaču za sezonu. Znači, vi ćete, ja mogu reći, samo za manje gume platiti 100 kuna za tih 9 mjeseci čuvanja. Mislim da ne postoji jeftiniji smještaj, to je bio Darko Bat iz vulkanizacije Bat. Evo, ako nemaš gdje s gumama, platiš 100-200 kuna, ovisno o gradu, negdje i više, i miran si. I dobro, kako onda oni čuvaju te gume? Šta im rade? On ima neki poseban tretman ili... Nije baš hotel s 5 zvjezdica i da tepaju tvojim gumama, ali... Čuvaju se na suhom i tamnom mjestu, na kak bi trebalo biti i tvornički. Znači, vi kad ostavite gume, dobijete jednu cijelu i nama ostaje druga, tako da mogućnosti zamjene nema. I kada, znači, prođe sezonom i opet dođete kod nas tim listićem ili brojem tih guma, gume se spuste dolje i nam otiglo se opet na auto. A ove druge stavite opet na čuvanje ako želite. Ja. Interes je dosta velika, hotela ima po cijeloj Hrvatskoj i samo da se zna, kazna za vožnju bez zimske opreme je 300 kuna. E, zato pošaljite ljetne gume na zasluženi godišnji, novčanik će vam biti zahvalan, isplati se, a bome i sigurna glava.